savjetodavno tijelo Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog primorja Rijeka. Njegova funkcija je da na neki način savjetuje i sudjeluje u izradi kulturnog programa samoga muzeja, da bude spona između rada muzeja, isto želja građana Rijeke, što bi oni htjeli vidjeti u muzeju. I want to make the same list of five for how do you interest other ones. And again, we're going to do that with a little exercise. I'm giving you 5 minutes to find a story in this room, something that strikes you. Djelatnike muzeja, djelatnike jedinica lokalne uprave i samouprave, u ovom slučaju županija, jer županija naš osnivač, te organizacija civilnog društva udruga. Tako da smo mi okupili 5 partnera, to je udruga Žmergo, to je Matica umirovljenika grada Rijeke, to je udruga slijepih Primorsko-goranske županije, kreativni kolektiv Kombinat i Centar za poticanje darovitosti, i zasukali smo rukave i krenuli raditi.